Pa ja mislim da su Plitvice najbolji primjer održivog turizma. Znamo da prije 10 godina ovdje smo imali oko 2 milijuna turista, sada smo čuli zadnji podatak od prošle godine je palo na 1,5 milijuna, što je zapravo dobar podatak koliko god to možda ne zvuči tako, ali pokazuje da su Plitvice shvatile kako povećani i prevelik broj turista nije dobar. Dakle, ono što sam rekao, smisao nacionalnog parka je zaštita ovoga što nam je Bog dao, a to je ova prekrasna ljepota koju danas na ovom Vidikovcu koju otvaramo možemo vidjeti, ali s druge strane naravno i da ljudi koji dođu mogu ovo vidjeti. Ali taj balans koji su Plitvice pronašli, na čemu im čestitam, je pravi pokazatelj i primjer što je to održiv turizam. Hvala.